Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo iz drevnoga grada Siska, nekadašnje Siscije, grada Svetog Kvirina, biskupa i mučenika iz 4. stoljeća, zaštitnika Siska i Sisačke biskupije, jedno od najstarijih na području današnje Hrvatske. Na trgu smo Svetog Kvirina, ispred župne crkve Svetog Kvirina na Zelenom brijegu. Sisak je ovih dana postao grad mladih. U njemu se danas i sutra događa susret Hrvatske katoličke mladeži. U prijepodnevnim satima mladi su pristizali u Sisak. Već u 12.30 mladi su se počeli okupljati ispred Sisačke katedrale Svetoga Križa. Oblikovali su procesiju, te su u 13 sati, kao što vidimo, krenuli sisačkim ulicama do ovoga mjesta, poput nabujale rijeke koja struji svojim koritom, ulijevajući se u more. A more je, dakle, ovaj prostor ispred same crkve Svetog Kvirina, trg Svetog Kvirina na Zelenom brijegu. U 15 sati počeo je prigodni glazbeno-scenski duhovni program u slavljeničkom i molitvenom ozračju. Program su pjesmom pratili biskupijski zbor mladih i mladi s područja biskupije. Benedikt XVI. Rekao je na molitvenom bdijenju prošle godine na trgu Josipa Bana Jelačića: cijeli je naš život hod prema jednoj i trojedinoj ljubavi, koja je Bog. Tako možemo živjeti u sigurnosti da nikada nećemo biti napušteni. Evo, ovo je trenutak kad se možemo prisjetiti tih riječi Svetoga Oca. Ovaj događaj, možemo reći, na razini je događaja kad Papa dođe u pohod nekom gradu, nekom narodu. Prepun je emocija. Večeras ćemo vidjeti crkvu mladih, okupljenu oko oltara Kristova, raspjevanu, razigranu u molitvi i pjesmi, preplavljeni radošću susreta, radošću druženja i prijateljevanja međusobnog i s Kristom. Svi oni svjedoče svoju privrženost Kristu, ljepotu života s njime. Isus Krist njihov je životni suputnik, supatnik u teškoćama života. Mladost, radost, zanos, ponos, danas su ovdje istoznačnice, isprepliću se u čudesnom otajstvenom zajedništvu jednog srca i jedne duše. Susret Hrvatske katoličke mladeži događa se svake druge godine u drugom gradu, sjedištu biskupije. Organizator ovog susreta je Sisačka biskupija i Ured za mlade Hrvatske biskupske konferencije. Moto susreta je "U svjetlosti hodimo", citat iz prve Ivanove poslanice. Cilj ovog susreta je upoznavanje i druženje mladih katolika, svjedočenje vjere u uskrslog Krista, slavljenje Boga misnim slavljem. Ovaj susret pokazuje da crkva nije samo institucija koja ima svoju hijerarhiju, crkveno pravo i norme, već da je ona mistično zajedništvo obiteljskog tipa u kojoj se živi s drugima, za druge i od drugih. Ona je slaviteljica, ona je navjestiteljica riječi Božje, služiteljica u svijetu i za svijet, po primjeru Isusa Krista koji je došao služiti, a ne da mu služe. Tako je crkva mjesto gdje se događa bratsko-sestrinska ljubav, što je danas ovdje vidljivo. Kruna susreta svečano je euharistijsko slavlje koje će predvoditi kardinal Josip Bozanić, zagrebački nadbiskup u zajedništvu s kardinalom Vinkom Puljićem, vrbosanskim nadbiskupom, s hrvatskim episkopatom i biskupima iz susjednih zemalja. Istaknuo bih biskupa domaćina monsignora Vladu Košića, koji će na početku izreći mladima riječi dobrodošlice. Spomenut ću i pomoćnog zagrebačkog biskupa, monsignora Miju Gorskog, večerašnjeg propovjednika. On je predsjednik odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije. Tu su danas mnogobrojni svećenici, njih oko 500-tinjak iz svih naših biskupija, kao i gosti iz inozemne pastve. A ovdje se računa da bi moglo biti oko 30.000 mladih katolika. Znamo da je mladost Bogom dano vrijeme, darovano mladima kako bi mogli otkriti smisao postojanja. To je vrijeme velikih obzora, snažno življenih osjećaja, ali i strahova zbog zahtjevnih i trajnih odluka, teškoća u učenju i radu, pitanja o tajstvu, boli i patnje. Krist daje smisao svemu tome.
U Madridu, na svjetskom susretu mladih, prošle godine, bečki nadbiskup kardinal Christoph Schönborn rekao je: kršćanstvo nije nikakva teorija, nije nikakvo učenje, moral ili skup propisa, nego zajednica i unutarnja povezanost. Predvoditelji pjevanja, koje u pozdravljenju slušamo, pjevači su zbora mladih Sisačke biskupije. Za ovu prigodu okupilo ih se 70-ak, a njihova je vojiteljica i dirigentica, profesorica crkvene glazbe, Jelena Blašković. Koordinator liturgijskog pjevanja je veličasni Mladen Vuk. Na misi svira vokalno-instrumentalni sastav vrhunskih glazbenika. Instrumentalisti su Mate Vuković za klavirom, Maja Golub svira gitaru, Nikolina Blažević violinu, violu svira Marta Havliček, a klarinet Ivan Brleković. Flautistica je Danijela Skrbin, a na bongosima je Matija Đurić. U organizaciju ovog susreta uključeno je oko 1500 animatora i volontera. Mnoge su obitelji iz Sisačke biskupije primili na noćenje i druženje mlade. Svoju potporu dale su i brojne civilne institucije, Vlada Republike Hrvatske, županija, grad Sisak. Sisački biskup monsignor Vlade Košić još lani na blagdan uzvišenja Svetoga križa pozvao je mlade na ovaj susret riječima: radosno vas sve pozdravljam i širom otvorena srca očekujem na susretu koji želi, kao i svi takvi susreti do sad, biti mjesto zajedništva, molitve i radosne manifestacije crkvenog života. Mladi, vi to znate, to je vama vlastito. Otvorena srca susretati druge, graditi zajedništvo i pokazati u molitvi i druženju što je to crkva. Svjesni da smo svi mi crkva, da svi mi gradimo zajednicu Kristovih prijatelja i učenika, okupimo se oko riječi Svetog Ivana Apostola, u svjetlosti hodimo. Sjetimo se još riječi pape Benedikta XVI. Slanskog bdjenja s mladima. Draga mladosti, Kristov glas je vama ponavlja kao svojim prvim učenicima: što tražite? Isus je onaj koji traži vas prije nego vi njega. Potpuno poštujući vašu slobodu, on se približava svakome od vas i predlaže sebe kao istinski i odlučujući odgovor na onu čežnju koja prebiva u vašem biću, na želju za životom koji vrijedi živjeti. Pustite da vas uzme za ruku, pustite da bude prijatelj i suputnik na vašem putu, pouzdajte se u njega, neće vas nikada razočarati. Thank you.
kada je bio svjetski susret mladih u Madridu, Papa Benedikt XVI poručio je mladima, među kojima je bilo i puno Hrvata i ovih koji su danas ovdje, da nije moguće odijeliti Krista od crkve, kao što se ne može odijeliti glava od tijela. Njegove su riječi, slijediti Krista znači ići s njime u zajedništvu njegove crkve. Krista se ne može slijediti sam. Tko popušta napasti da ide sam za sebe ili da živi vjeru prema individualističkom mentalitetu koji prevladava u društvu, u opasnosti je da nikada ne sretne Isusa Krista ili pak da slijedi neku njegovu lažnu sliku. Evo koliko je važno biti član crkve, povezan s crkvom. Susret Hrvatske katoličke mladeži događa osim danas u Sisku i sutra po župama diljem Sisačke biskupije. Dragi mladi prijatelji, dragi mladi prijatelji, braćo i sestre iz svih dijelova lijepe naše, dragi mladi prijatelji, braćo i sestre iz svih dijelova lijepe naše Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, iz susjedstva i svijeta, dobrodošli u Sisak, drevni grad kulture i bogate povijesti, grad Svetog Kvirina, sisačkog biskupa i mučenika. Vama, dragi mladi, ide prvi pozdrav i izraz radosti i zahvalnosti zbog vašeg dolaska. Doista iskreno i radosno pozdravljam sve vas, mlade hrvatske katolike, pristigle u Sisak na ovo zborovanje mladih. Iz gotovo svih dijelova Europe ujedno pozdravljam sve vas, povjerenici za pastoral mladih i svih naših hrvatskih katoličkih biskupija, te sve svećenike, redovnike i redovnice, vjeroučitelje, đakone, voditelje hrvatskih katoličkih misija, bogoslove, seminištarce, redovničke kandidate i kandidatice, pozdravljam sve sudionike ovog slavlja. U ime Svetog Oca s nama je monsignor Mauro Lalli, kojeg srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam sve nadbiskupe i biskupe koji kao pravi pastiri danas predvode svoje mlade vjernike iz naših nadbiskupija i biskupija u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. To su kardinal Josip Bozanić, nadbiskup i metropolita Zagrebački, predvoditelj ovog slavlja. Uzoriti, dobro došli. Monsignor Marin Srakić, nadbiskup Đakovačko-Osječki i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Dobrodošli. Nadbiskup Riječki i metropolita
monsignor Ivan Devčić, nadbiskup zadarski monsignor Želimir Puljić, biskup kotorski monsignor Ilija Janjić, biskup srijemski monsignor Đuro Gašparović, biskup šibenski monsignor Ante Ivas, biskup krčki monsignor Walter Župan, biskup porečko-pulski monsignor Ivan Milovan, biskup požeški monsignor Antun Škvorčević, biskup varaždinski monsignor Josip Mrzljak, biskup gospičko-senjski monsignor Mile Bogović, vladika križevački monsignor Nikola Kekić, biskup bjelovarsko-križevački monsignor Vjekoslav Uzjak, biskup dubrovački monsignor Mate Uzinić, vojni ordinari u Bosni i Hercegovini monsignor Tomislav Vukšić, biskup koadjutor porečko-pulski monsignor Dražen Kutleša, pomoćni biskup đakovačko-osječki monsignor Đuro Hranić, pomoćni biskup zagrebački monsignor Valentin Pozaić, pomoćni biskup zagrebački monsignor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački monsignor Mijo Gorski, koji je i predsjednik odbora Hrvatske biskupske konferencije za mlade i koji će nam danas uputiti svoju homiliju. Te pomoćni biskup Banja Lučki, monsignor Marko Semren. Pozdravljam i sve redovničke poglavare našeg predsjednika Hrvatske konferencije viših redovničkih poglavara i poglavarica fra Vinka Mamića, te ostale provincijale i provincijalke, sve redovnike i redovnice, također redovničke kandidate i kandidatice. Pozdravljamo senjora Encu Rodinica, generalnog tajnika Hrvatske biskupske konferencije, te Fabijana Svalinu, njegovog pomoćnika i predsjednika Hrvatskog Caritasa. Dobro nam došli svi dragi naši nadbiskupi i biskupi, dragi provincijali i provincijalke, zajedno s vašim svećenicima, župnicima, župnim vikarima, te osobito s vašim mladim vjernicima. Iskreno pozdravljam i predstavnike civilnih vlasti, Sisačko-moslavačku županicu gospođu Marinu Lovrić-Mercel i predsjednika Moslavačke županijske Sisačko-moslavačke županijske skupštine gospodina Kardaša sa suradnicima, zatim sisačkog gradonačelnika gospodina Dinka Pintarića te predsjednika skupštine grada Siska gospodina Veljka Novaka s njihovim suradnicima, također glinskog gradonačelnika gospodina Bakšića, Ivanić gradskog gradonačelnika gospodina Kovačića, kostajničkog gradonačelnika gospodina Paunovića te gospodina Grdića u ime kutinskog gradonačelnika gospodina Žmegača, petrinskog gradonačelnika gospodina Nenadića, kao i predstavnike Hrvatske vojske, Hrvatske policije, vatrogasaca, medicinsko osoblje, te sve pomoćne službe koje su na raspolaganju svima nama ovog dana, kao i sutra u gradu Sisku i gradovima i mjestima naše sisačke biskupije. Pozdravljam predstavnike Srpske pravoslavne crkve, paroka sisačkog oca Veselina Ristića i oca Petra Olovića, sisačkog paroha u Miru, te imama gospodina sisačkog imama gospodina Alema Crnkića i gospodina Karagu. Želim pozdraviti sve naše sisačke mlade, vrijedne volontere, župne animatore i redare, te sve svećenike, redovnike i redovnice, vjeroučitelje i sve koji su se uključili u ovo djelo. Želim zahvaliti svima na velikom trudu koji su uložili u ovaj susret i sve što je bilo za njega potrebno. Hvala na poseban način svim obiteljima koje su otvorile svoje srce i dom za naše drage hodočasnike. Veliko hvala našim župnicima i župnim vikarima, a osobito mojim prvim suradnicima, generalnom vikaru monsignoru Josipu Ćoriću, kancelaru monsignoru Marku Cvitkušiću, ekonomu monsignoru Zdravku Novaku, predsjedniku biskupijskog Caritasa monsignoru Franju Čuku, te monsignoru Antonu Senteo. Također hvala odboru koji je pripremao ovaj susret u Sisku na čelu s predsjednikom velečasnim Brankom Koretićem, povjerenikom za mlade naše sisačke biskupije, te potpredsjednikom Senteom i svim članovima odbora, Josipu Karasu, Nedeljku Piškoviću, Boži Pinjuhu, Ivanu Mađeru,
Mati Malekinušiću, Ivanu Grbešiću, fra Tomislavu Božičeku, fra Nikoli Jureti, sestri Smili Čirko, sestri Vesni Lagetar, Spomenki Jurić, Gordani Brkanac i osobito želim istaknuti tajniku Stjepanu Vegi i njegovim mladim suradnicima, mojoj sestri tajnici Editi i svim voditeljima pod odbora. Hvala i gospodinu Vrbaneku i firmi GME za uređenje ovog prostora. Hvala medijima na njihovom doprinosu kako u pripremi, tako i u prijenosu i poslije u prikazu istinitim, nadamo se, dobrim odjecima s ovog susreta. Hvala našem zboru mladih koji animira ovo liturgijsko slavlje na čelu s profesoricom Jelenom Blašković, a pod budnim okom veličasnog Mladena Vuka. Želim reći hvala svima koji su se ogradili svojim sudjelovanjem na bilo koji način ovo djelo da nam uspije ovaj velebni skup. Hvala svima i neka je svima radosno ovo zajedništvo sa željom da u svjetlosti hodimo. Mi želimo s ovog susreta odaslati poruku nade našoj crkvi i našem hrvatskom narodu. Svima reći ne bojte se. Krist je s nama, njega voljeti i slijediti, s njime graditi svoj osobni i zajednički život naroda i društva, pruža nam svima sigurnost da ćemo prevladati sve poteškoće i s njime u svemu pobijediti. Mi smo narod pobjednika, to svima poručujemo iz Siska, grada hrvatskih pobjeda. Svima želim lijep i radostan boravak u Sisku, zajedno s gospodinom Isusom Uskrsnulim, zajedno jedni s drugima, kao braća i sestre, jedno u vjeri, nadi i ljubavi. I jedna zanimljivost, dobili smo za ovu prigodu oltar na kojem je Sveti Otac Benedikt XVI. Prošle godine na hipodromu slavio Svetu misu 5. lipnja, kao i ambon i krov nad oltarom u znaku krila koji je bio na trgu Bana Jelačića dan prije na nezaboravnom susretu mladih s papom. Neka u zajedništu sa Svetim Ocem s ovog susreta polete i naše nove nade i misli za bolje sutra za našu crkvu i domovinu. A sada poslušajmo i riječ Svetog Oca koji nam je uputio za ovaj susret u Sisku. Monsignor Vlado Košić, sisački biskup, Sisak, Hrvatska, Vatikan, 30. ožujka 2012. godine. Preuzvišeni gospodine, njegova svetost Benedikt XVI. Primio je s radošću vijest da će se 5. i 6. svibnja u vašoj mladoj biskupiji održati nacionalni susret Hrvatske katoličke mladeži. Sveti Otac s radošću upućuje svoj pozdrav svim sudionicima, časnoj braći biskupima, svećenicima, redovnicima i redovnicama, katehetama i katehisticama, a na poseban način mladim katolicima iz čitave Hrvatske, Bosne i Hercegovine i svih dijelova svijeta, okupljenima u Sisku, kako bi zajedno slavili gospodina. Obraćam se sada vama, draga mladosti, te bih istaknuo da nam je svima u lijepom sjećanju prošlogodišnji susret pape Benedikta XVI. S mladima na trgu Bana Jelačića u Zagrebu. Govoreći o vašem odnosu s Kristom, papa je rekao: pustite da vas uzme za ruku, pustite da bude prijatelj i suputnik na vašem putu. Gospodin Isus nije učitelj koji zavarava svoje učenike. On jasno kaže da hod s njime zahtjeva zalaganje i osobnu žrtvu, ali se isplati. Geslo vašeg susreta, u svjetlosti hodimo, je odgovor na ono što vam je papa poručio. Doista, hod s Kristom je hod u svjetlu i prema svjetlu, jer on za sebe kaže da je svjetlo svijeta i tko ide s njim neće u tami hoditi, nego će imati svjetlost života. No gospodin ide još dalje, pa nas poziva i daje nam nalog da i mi budemo svjetlo svijeta. Svjesni smo napasti koje prijete da umanje sjaj svjetla na licu kršćanina i crkve, pa je zato godina vjere koja je pred nama izvrsna prilika za osobni ispit savjesti. Koliko svjetlo moje vjere obasjava put drugima kako bi oni u svjetlu hodili. Dragi mladi prijatelji, odvažno hodite i pronosite ovim svijetom svjetlo koje je upaljeno na vašem krštenju. Ono isto koje je obasjalo vazmenu noć,
a to je Krist uskrsnuli, povratnik od mrtvih koji svijetli svakom čovjeku. Dok zaziva zagovor Blažene Djevice Marije, koju Hrvati s ljubavlju od davnine časte, vrhovni svećenik svima nazočnima udjeljuje poseban apostolski blagoslov. Priopćujući ovo, koristim prigodu da vas iskreno pozdravim u Kristu Gospodinu. Tarčizio kardinal Bertone, državni tajnik njegove svetosti. Pozdravljam i zahvaljujem tebi, Vlado, biskupe domaćine Nacionalnog susreta Hrvatske katoličke mladeži u Sisku. Pozdrav i hvala tebi, Crkvo Kvirinove Sisačke biskupije, drevne i nove. Pozdravljam u ljepoti vjere Kristove Hrvatske biskupe, zajedno sa svom braćom i sestrama okupljene na ovom zelenom brijegu. A poseban pozdrav tebi, Crkvo mladih u Hrvata. Dragi mladi, ovaj nas susret snažno povezuje s onim u zajedništvu s Benediktom XVI. Na trgu Bana Jelačića u Zagrebu. Papa je rekao: ondje sam se susreo s novim hrvatskim naraštajem i primijetio sam snagu njegove mlade vjere, nošene velikim poletom prema životu i njegovu smislu, prema dobru, prema slobodi, to jest prema Bogu. Hrvatska mladež, ovdje smo da to jačamo i svjedočimo. Dragi mladi vjernici, Krist uskrsli i živi, ovdje je s nama. Njega pozdravljamo, u njemu se radujemo i s njim u duhu Boga Oca molimo. Ispovjedam se. Moj grijeh, zato molim Blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Thank you.
pomolimo se. Svemogući vječni Bože, obnovio si nas svetim krštenjem, vodi nas iz dana u dan punini vazmenog tajstva, da uz pomoć Tvoje milosti budemo plodni dobrim dijelima i uđemo u radost vječnoga života. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, u sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. One što mrklu zemlju obitavahu, svjetlost jarka obasja. Ti si radost umnožio, uvećao veselje. I oni se pred tobom raduju, kao što se ljudi raduju žetvi, ko što kliču kad se dijeli plijen. Teški jaram njegov, prečku što mu pleća pritiskaše, šibu njegova gonića, slomi kao u dan midjanski. Da, sva bojna obuća, svaki plašt krvlju natopljen, izgorjet će i bit će ognju hrana. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo. Na plećima mu je vlast, ime mu je Savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, Knez mironosni. Nadaleko vlast će mu se sterat i miru neće biti kraja. Nad prijestoljem Davidovim, nad kraljevstvom njegovim, učvrstit će ga i utvrdit u pravu i pravednosti. Od sada i do vijeka učinit će to privržena ljubav Gospodina nad vojskama. Riječ Gospodnja. Thank you.
svoga od mene. Ne odbij u gnjevu sudu svoga, ti pomoći moja, nemoj me odbaci. Vjetrovito je danas u Sisku, snaga vjetra, osim što vidimo, također i čujemo. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne činimo istine. Ako u svjetlosti hodimo, kao što je on u svjetlosti, imamo zajedništvo jedni s drugima i krv Isusa, sina njegova, čisti nas od svakoga grijeha. Reknemo li da grijeha nemamo, sami sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznamo grijehe svoje, vjeran je on i pravedan. Otpustit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravde. Reknemo li da nismo zgriješili, pravimo ga lažcem i riječi njegove nema u nama. Riječ Gospodnja. Aleluja.
čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Isus im zatim ponovno progovori: Ja sam svjetlo svijeta, ko ide za mnom neće hoditi u tami, nego će imati svjetlo života. Farizeji mu na to rekoše: Ti svjedočiš sam za sebe, svjedočanstvo tvoje nije istinito. Odgovori im Isus: Ako ja i svjedočim sam za sebe, svjedočanstvo je moje istinito, jer znam odakle dođoh i kamo idem. A vi ne znate ni odakle dolazim, ni kamo idem. Vi sudite po tijelu, ja ne sudim nikoga. No ako i sudim, sud je moj istinit, jer nisam sam, nego ja i onaj koji me poslao Otac. Taj u vašem zakonu piše da je svjedočanstvo dvojice istinito. Ja svjedočim za sebe, a svjedoči za mene i onaj koji me poslao Otac. Na to ga upitaju: Gdje je tvoj Otac? Odgovori Isus: Niti mene poznajete, niti Oca mojega. Kada biste poznavali mene, i Oca biste moga poznavali. Te riječi rekao Isus u riznici dok je naučavao u hramu. I nitko ga ne uhvati, jer još ne bijaše došao njegov čas. Von mje, reče Gospod kod prišećin k nemu Judeom, a sjesam svijet miru, hodjaj po mje, ne imat hoditi vod mje, no imat svijet životni. Riješa uboje mu farizeje, Ti o sebe sam svidjeteljstvuješ i svidjeteljstvo tvoje njest istino. Otvješća Isus i reče im: Ašće a svidjeteljstvuju o sebe, istino je svidjeteljstvo moje. Jako vjem otkudu pridoh i kamo idu, više ne vijeste otkudu prihoždu i kamo grijadu. Vi po ploti sudite, a ne sužu nikomu še, i aš će suždu, a sud moj istinen jest. Jako jedin jes mno, a si poslavim ja Otec.
I v zakonje že vašem pisano jest, jako dvojih čelovjekov svjedjetestvo istino jest. As jesam svjedjetestvuja i o mnje samom, i svjedjetestvuje to mnje poslavim ja, Otec. Glagolah uže jemu gdje jest Otec tvoj, otvješća Isus, ni mene vijeste, ni oca mojego. Aš čem ja biste vjedali i oca mojego vjedali biste. Si ja glagoli glagola Isus vogazofilak i učavo crkvi. I ničto že ja tijego, jako ne ubije, prišal čas jego. Riječ Gospodnja. Čuli smo evanđelje i na starohrvatskom jeziku. Pomoćni zagrebački biskup Monsignor Miogorski, koji je predsjednik odbora za mlade Hrvatske biskupske konferencije, propovjedaće. Uzoriti gospodine kardinale, preuzvišeni predsjedniče Hrvatske biskupske konferencije, preuzvišeni sisački biskupe naš domaćine, preuzvišeni oci nadbiskupi i biskupi, draga braćo u svećeničkoj službi, draga braćo i sestre, draga hrvatska katolička mladeži, sve vas od srca pozdravljam. Prekrasan je ovaj dan, zbog sunca koje nas obasjava, a dar je našeg Oca Stvoritelja, zbog vjetra koji nas dotiče, a simbol je duha koji sve dotiče i sve prožima. Ali najljepši je zbog vas koji ste ovdje došli s vjerom Kristovom u srcu, i koji svojom nazočnošću svjedočite da ima duha, da ima vjere, da ima nade u mladeži hrvatskoga naroda. Prva riječ koja nam je zabilježena u Svetom pismu, a izrekao je Bog, glasi: neka bude svjetlo, i bi svjetlo. To stvoreno svjetlo označava ovo svjetlo vidljivo našem ljudskom oku. U njemu naime vidimo gdje se što nalazi i kakvo što jest. Vidimo stvari kakve jesu. U svakidašnjici našoj svjetlo je simbol života, topline i blizine. I Sveto pismo upotrebljava taj simbol da bi izrazilo Božji svijet u kojem je svjetlo simbol reda, zakonitosti po kojoj netko ili nešto postoji, simbol prave spoznaje i života. Stoga označava i nestvoreno, vječno svjetlo samoga Boga koji omogućava ispravnu spoznaju. Pismo nam kaže: svjetlo istinito koje prosvjetljuje svakog čovjeka dođe na svijet, Isus Krist. Kad on za sebe tvrdi: ja sam svjetlost svijeta, tko ide za mnom neće hodati u tami, želi nam dati do znanja da tek u svjetlu njegove osobe, u svjetlu njegove riječi, možemo spoznati stvarnost kakva jest, možemo spoznati sebe kakvi jesmo i svoju zadaću u ovome svijetu. Svojom osobom i svojim riječima Isus raspršuje tamu, a pismo kaže da je trostruka, požuda tijela koja zarobljava naša sjetila te postajemo sluge nagona,
požuda očiju koja podržava našu pohlepu za materijalnim dobrima i oholost života koja potiče na zamjenu uloga, te si čovjek prisvaja božanska svojstva i prava nad životom i nad prirodom. Baš tu nam Isus želi biti svjetlo da nas ne zarobe privlačne sile tijela i svijeta. Kad ti u noći svjetlo udari u lice iz suprotnog pravca, ništa ne vidiš, a sav si u svjetlu. Tako je s ponudom i blještavilom svijeta. Misliš, kupaš se u svjetlu, a ne vidiš gdje ti staje noga, ni u kom pravcu hodiš. Uključiš li TV, klikneš na internet, otvoriš novine, sve je prepuno ponuda koje pozivaju ja sam tvoje rješenje, ja donosim sreću, ja rješavam budućnost. Kakva privlačnost lažnog sjaja. Blještavilo svijeta je sjajno, ono je privlačno jer se temelji na naravnim sklonostima, ali ono zasljepljuje i ne vidiš kuda ideš. Nisu li nam najbolji dokaz mnogi koje poznajemo? Toliki promašeni u svojem životu, tolike tuge i razočaranja, možda i u nas samih. Ne dajte se, draga braćo i sestre, zavisti prividom dobra koje se nudi, a ostavlja u vama prazninu. Blještavilo svijeta ima svoj paradoks. Vodi te u tamu, odvojenost od Boga, odvojenost od braće. A Ivan Apostol piše nam danas, Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne činimo istine. Zato Krist prosvjetljuje čovjeka. Rasvjetljuje tamu uma u kojem smo zarobljeni pogrešnim idejama da nam spoznaja bude istinita, a misao plemenita. Rasvjetljuje tamu srca u kojoj smo zarobljeni pogrešnim željama, da naši osjećaji budu čisti, da vaša mladenačka, prijateljska i u budućnosti bračna ljubav bude čista i sveta. Rasvjetljuje vašu volju da ostanete postojani u dobru. Krist ide pred tobom i osvjetljava tvoj cilj, tvoj pravac. On je pokraj tebe, osvjetljava životnu stazu kojom kročiš. On je iza tebe, rasvjetljuje mrak ljudske duše da vidiš sebe u sjeni svojih promašaja. Koliko je godina i napora potrebno da se osvjetli neko malo ljudsko pitanje, a Krist nam svojim riječima, svojom osobom osvjetljava odgovor na temeljno pitanje smisao života. I kako je to svjetlo potrebno u ovim našim zamršenim danima. Zato, draga mladeži, prigrlite Kristovo evanđelje da zapali svjetlo u vašem umu i srcu, u vašim savjestima, da bude znak blizine živoga Boga koji u vas ima silno povjerenje. Da pozvao vas je u život baš sada, baš u obitelji u kojoj ste rođeni, baš u župi u kojoj se sastajete na molitvu, baš u ovoj biskupiji, baš u ovoj našoj divnoj domovini. I želi da učinite nešto lijepo za sebe, da oplemenite svoj život, da se ostvarite kao cjeloviti muškarci i žene, da razvijete čistu ljubav, vjerno prijateljstvo. Ostvarite Božji naum u sebi i bit ćete sretni. Ne bojte se stoga budućnosti, ma kako ona neizvjesna bila. Nije li Bog gospodar vremena i povijesti? Ni braka, ni obitelji se ne bojte. Zar ne kaže danas prorok, narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. One što mrklu zemlju obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Dijete nam se rodilo. Tko je donio svjetlo i nadu? Ne vojskovođe i političari, ne revolucije i ratovi, ne bogatstva i uspješne ekonomije, nego dijete nam se rodilo, sin nam je darovan. Prije svega sin Boži, Isus Krist, a onda svako dijete, svaki novi život, ono je jamstvo budućnosti. Stoga, koliko god su iskustva obiteljskog i bračnog života ponekad mučna,
Nema na zemlji ljepše i svetije zajednice koju čovjek može stvoriti osim braka i obitelji. Ne bojte se odgovornosti u crkvi. Ona vas čeka. To je vaš prostor. To je vaše mjesto. To je prostor u kojem vas crkva zadužena od Isusa Krista uvijek hrani evanđeljem. Ne bojte se svoje odgovornosti u društvu, u gospodarstvu, u umjetnosti, u kulturi, u politici. Kada svi ljudski savjeti zakažu, pa čak i kada bi nama, službenicima crkve, ponestalo pravih riječi, Kristova riječ, evanđelje, uvijek ostaje svjetlo vašega života. Krist će vam pokazati put. Prolaze tisućljeća, države i narodi, ruše se ideologije, ali svjetlo Kristova evanđelja uvijek iznova probija se na površinu do srca i savjesti ljudi. I onda kad ga prikrivamo svojim promašajima, i onda kada se čini da pobjeđuje tama, Božje svjetlo, Isus Krist, zauvijek ostaje kao živa prisutnost, jasan putokaz i ohrabrenje. Ohrabri se, draga hrvatska katolička mladeži. S Bogom možete više i bolje nego što ste sami toga svjesni. Budite ponosni i radosni Kristovi vjernici. Budite ponosni članovi katoličke crkve. Budite hrabri i časni građani naše domovine Hrvatske. Neka nitko ne kaže da nema ideala, da nema ponosa, da nema nade. Vi ste ponos Hrvatske crkve i hrvatskog naroda. To ste dokazali prošle godine u susretu sa Svetim Ocem. To dokazujete danas ovdje okupljeni. To dokazujete svaki put kada djelujete i živite časno i u ime Božje. A Bog, svjetlo koje rasvjetljuje svakog čovjeka, bio sa svima vama da zauvijek hodite u novosti života. Amen. A sada ispovjedimo vjeru u trojednoga Boga. Vjerujem u jednoga Boga. Pred Boga, našega dobrog Oca, koji nas je u Kristu pozvao da u svjetlosti hodimo, iznesimo svoje usrdne prošnje. Uskrsli Kriste, tvoja crkva u ovo današnje vrijeme prolazi kroz teške trenutke
zbog slabosti i propusta nas vjernika, tvojih učenika. Pomozi nam da budemo iskreni i pravi svjedoci tvoje ljubavi, da u tvojoj svjetlosti hodimo, kako bi i uz našu pomoć i zalaganje crkva ostala ona čvrsta stijena koju ni vrata paklena neće nadvladati, molimo te. Uskrsli Kriste, ti si svoje učenike poslao po svem svijetu kako bi svakom čovjeku donijeli tvoju radosnu vijest, poruku ljubavi, mira i spasenja. Čuvaj u tom svetom poslanju našeg papu Benedikta, sve biskupe, svećenike, redovnike i redovnice i hrabro ih vodi stazom ovozemaljskog života, molimo te. Uskrsli Kriste, mi, tvoji mladi učenici, okupili smo se na ovom susretu Hrvatske katoličke mladeži i svih biskupija naše domovine, Bosne i Hercegovine, te hrvatskih katoličkih misija po Europi. Iako dolazimo iz različitih krajeva, veže nas ljubav i povjerenje u tebe, Isuse. Blagoslovi sve ono dobro što činimo, budi s nama u našim mladenačkim problemima i iskušenjima, te nas ispuni ljubavlju kako bi bili tvoji radosni svjedoci koji u svjetlosti prema tebi hode. Molimo te. Uskrsli Kriste, mi, ti si svoj ovozemaljski život započeo rođenjem u obitelji. Obitelj je prva zajednica u kojoj se daruje život i gdje se usađuju temelji ljubavi prema Bogu i čovjeku. Čuvaj i blagoslovi naše obitelji iz kojih dolazimo, sve obitelji našeg hrvatskog naroda, te pomozi svakome od nas da se odazovemo na taj sveti poziv, molimo te. Uskrsli Kriste, ovdje među nama ima i onih koji razmišljaju o duhovnom pozivu, o radosnom služenju tebi kroz poziv svećeništva i redovništva. Ukloni sve sumnje i nesigurnosti iz njihovih srca i budi s njima kako bi uvijek čuli tvoj glas, dođi i slijedi me. I na njega se u slobodi odazvali, molimo te. Uskrsli Kriste, ti si nam darovao za život najljepše mjesto na zemlji, našu domovinu Hrvatsku. Ovdje među nama ima i mladih koji su iz nje morali otići, ali u svojim srcima nose s ljubavlju. Pomozi svima nama koji u njoj živimo, da je volimo i čuvamo sve ljepote i vrijednosti od kojih je satkana. Molimo te. Uskrsli Kriste, snagom svoga uskrsnuća donio si vječno spasenje i svima nama. Sve naše drage pokojne, privedi svome svjetlu u radost i zajedništvo života s tobom. Molimo te. Svemogući Bože, i danas je po snazi tvoje riječi u nama odjeknuo poziv na obraćenje i nastojovanje tvoga puta svjetlosti. Usliši nam smjerne molitve i potakni nas da se životom zauzimamo za sve što te vjerom molimo. Po Kristu, gospodinu našemu.
Gospodine hostije za euharistijski kruh. One će u ovoj euharistiji postati tvoje tijelo, koje hrani naše duše. U njima ti zahvaljujemo za sva dobra kojima nas daruješ kroz život. Ali primi u njima, Gospodine, i dnevni umor naših učenja, studiranja i rada, rast i planove nas mladih, naše probleme i brige, te radost i vjernost naših srca. Prinosimo ti, Gospodine, vino. Pod prilikama vina daješ nam svoju božansku krv, sama sebe žrtvovana za nas. To vino koje se u Euharistiji pretvara u Kristovu krv postaje dar života i besmrtnosti. Ona je simbol žrtve i umiranja, ali i radosti života koje iz umiranja proizlazi. Neka nas tvoja krv uvijek čisti od grijeha, da budemo dostojni tvoje ljubavi. Prinosimo ti, Gospodine, vodu koja će se uliti u vino za prinos, da postane krv Kristova. Ona je znak tvoga čovještva, znak različitosti u jedinstvu. Kroz ovaj znak vode želimo ti posvjedočiti da čvrsto vjerujemo da si ti Sin Boži, pravi Bog i pravi čovjek. Ali te i molimo da nam pomogneš da naše čovještvo bude što sličnije tvome, te da nas jedinstvo s tobom po svakoj euharistiji učini sposobnima za život s tobom i braćom u jedinstvu i različitosti. Ova škrinjica koju ti prinosimo, Gospodine, simbol je materijalnih dobara koje smo zajedno prikupili, od kojih ćemo jedan dio uložiti za troškove susreta, a drugi u zakladu Fra Bonifacija Ivana Pavletića za stipendiranje studenata. Pomozi nam da uvijek imamo ljubavi jedni za druge, kao što si i ti imao za svakog čovjeka, te da naše zalaganje za bližnje ne ostane samo na riječima, već da to zalaganje bude djelotvorna ljubav. Thank you.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Posveti, molimo, Gospodine, ovaj prinos i primi našu unutarnju žrtvu, učini da ti postanemo vječnim darom po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. Pobjedom nad grijehom on sav svemir diže i obnavlja, a čovjeku vraća puninu života. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom kriče zanosno vazmenom radošću, a i višnje sire i s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, kričući bez prestanka. Sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Ka se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjera.
Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere ujedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Benediktom, s bratom Vladom, biskupom ove Sisačke crkve i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavredimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim apostolima, sa svetim Kvirinom i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava. Draga braćo i sestre, dragi mladi, za prošlogodišnji susret s papom pripremali smo se pod geslom Zajedno u Kristu. I ovdje smo zajedno u Kristu, pa stoga sada zajedno u Kristu molimo Isusovu molitvu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Draga Ježe,
evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš u okrov moj, nego samo je sviječi uzdraviće duša moja. Poštovani gledatelji, vi koji ste se kasnije uključili, na trgu smo Svetoga Kvirina na Zelenom brijegu u Sisku, a vi ste dio mističnog zajedništva stvorenog na misnom slavlju susreta Hrvatske katoličke mladeži iz Lijepe naše kao i iz inozemstva. Impozantnu pozornicu vizualno je osmislio sisački akademski kipar Marijan Glavnik. Pozornica je dugačka 50 metara, visoka 7. Pozadina pozornice oslikana je bijelom i nijansama plave boje, koje simboliziraju nebo i rijeke biskupije. Uz nebo i rijeke na pozadini se nalazi i simbol mučeništva biskupa Kvirina, mlinski kamen. Donji dio pozornice obojen je bojom gline, ilovače, koja predstavlja plodno sisačko tlo, izvor života za stanovnike ovoga kraja. Dinamični element strukture pozornice je kip Svetog Kvirina, po čijim nogama izvire voda. Žudnja za Bogom, štovatelja Božjeg, izrečena je u pjesmi kao košuta. Tu su žudnju davno prije u najranijim vremenima kršćanstva već osjećali u Sisku sedmorica biskupa. Oni su Kasto, Kvirin, Marko, Konstancije, Ivan, Konstantin i Vindemij. U razdoblju od 3. do 6. stoljeća nosili su naziv Episcopus Sisciane.
vidimo logotip. Središnja figura loga stilizirana je rimska svjetiljka s kristogramom iz 4. stoljeća pronađena u Sisku, koja prije svega simbolizira Krista u našim životima koji nam obasjava korake. Ona je izraz naše vjere u Krista, istinsko svjetlo u svakome od nas. Zemaljski život prikazan je kao put koji pred nas stavlja brojna pitanja i teškoće, kao i raskrižja na kojima odlučujemo kojim putem krenuti. Kršćani su od početka Krista smatrali svjetlom svijeta. Već od 4. stoljeća veliko značenje pridaju paljenju uljanice na početku euharistijskih sastanaka. U kršćanskom bogoslužju svaki plamen koji gori uvijek je znak duha, koji je gospodin i životvorac. Znak one vjere, Božjeg dara koji prosvjetljuje, grije i pročišćava život. I do ovih mladih dopire odjek papina govora iz Madrida sa svjetskog susreta mladih. A on glasi: svojom blizinom i svjedočanstvom pomozite svojim prijateljima i kolegama da otkriju kako ljubiti Krista znači živjeti u punini. Ovaj je susret u znaku svjetlosti. U svjetlosti hodimo iz dana u dan.
Kada svjetlo slabi ili potpuno nestaje, više ne uspijevamo raspoznati stvari oko sebe. U tami noći, kad ga ne osjećamo, osjećamo se prestrašeno. Krist nam daje izlaz. Samo je u Bogu mir, dušo moja, kaže psalmist. U ovome posvjetovljenom dobu, kad su mnogi zavedeni mišlju i žive kao da Bog ne postoji, ili su privučeni oblicima iracionalne religioznosti, a mnogi ranjeni bolešću, patnjom, gubitkom svake nade, bez obitelji ili posla, izgubljeni u svijetu lažnih opcijena, potrebno je svjetlo Kristovo. Blaženi papa svijetle uspomene, Ivan Pavao II, autor je ove pjesme koju ćemo sad čuti. Thank you.
Pomolimo se. Primili smo, Gospodine, priče svetog tajstva, koje nam je Sin Tvoj naredio činiti na svoj spomen. Daj da po njemu rastemo u ljubavi, po Kristu, Gospodinu našemu. Draga naša hrvatska katolička mladeži, pozdravljam vas u ime biskupa Hrvatske biskupske konferencije te biskupa Bosne i Hercegovine i ovdje prisutnih svećenika, redovnika, redovnica. Za ovaj susret u Sisku izabrali ste geslo "U svjetlosti hodimo". U liturgiji vazbenog abdijenja đakon ili svećenik, noseći uskrsnu svijeću, znak uskrsnoga Krista, uskliknuo je "Svjetlo Kristovo". Prisutan Boži narod odgovorio je "Bogu hvala". Na treći usklik upalili su je sve svijeće i sva svjetla u crkvi. Bili smo okupani u blještavilu svjetla. Sa svojim geslom i s ovim susretom vi, draga mladeži, želite dati do znanja i sebi i drugima da vam je stalo hoditi ne u varavom blještavilu, nego onoj svjetlosti koja nema zalaza u Kristu Gospodinu. Nažalost, kao da se danas ljudi boje svjetla, kao da se ostvaruje Isusova riječ Nikodemu, svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamu nego svjetlo, jer djela im bijahu zla. Možemo s pravom postaviti pitanje, tko je smješniji? Dijete koje se boji mraka ili odrasli koji se boje svjetla? Svjetlost u kojoj želite hoditi ne samo da obasjava, nego i govori, i to riječnikom jasno zacrtanim, živim i postojanim, riječnikom istine. Istina je svjetlost. Istina je Krist, svjetlo svijeta. Prava je rijeka svjetla i nebeske mudrosti izlazila iz njegovih usta i tiho se razlijevala oplemenjujući duhove i srca ljudi, preporađajući i donoseći život. Ta svjetlost svjetli nad nama i preoblikuje nas da bismo i mi bili svjetlo svijeta. U ime Hrvatske biskupske konferencije zahvaljujemo biskupu domaćinu vladi, biskupiji Sisačkoj, svim svećenicima, gradu Sisku, svim župama za ovaj ovako lijepo organizirani susret i događaj. Draga hrvatska naša katolička mladeži, nakon blagoslova pođite svojim kućama obasjana Isusom, svjetlošću svijeta, i neka tako svijetli vaša svjetlost pred ljudima da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koje je na nebesima. A sada pogledajmo, tko nas to poziva na sljedeći susret?
Uskoro ćemo saznati gdje će biti sljedeći susret mladih. Siska uskoro će predati križ mladima iz biskupije gdje će biti sljedeći susret mladih. Još ćemo kratko biti u neizvjesnosti. Dubrovčani primit će ovaj križ. A susret se sa sjevera seli prema jugu. Kao što smo mogli čuti, dubrovački biskup monsignor Mate Uzinić pozvao je mlade da dođu i za 2 godine na susret Hrvatske katoličke mladeži u Dubrovnik. Možda su Dubrovčani malo iznenađeni ovim izborom, pa još ih nema ovdje, ali uskoro će se pridružiti mladima Siska, preuzeti križ. Križ radosti. Križ zajedništva. Dragi mladi, s Božim blagoslovom prema Dubrovniku. Gospodin s vama. Budi ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Vas i sve vaše neka blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Zdravo!
Slijedi himna susreta Hrvatske katoličke mladeži u Sisku, U svjetlosti hodimo, riječi napisala Ana Čerina, glazba Karlo Ivančić. Gledatelji, opraštamo se od vas i ovog prekrasnog ugođaja, radosnog ozračja, zajedništva mladih u Kristu. Podsjetit ćemo se na riječi pape Benedikta XVI. Upućenih mladima, Strgamana Josipa Jelačića lani. Dragi mladi, ukorijenjeni i nazidani na Kristu, učvršćeni u vjeri, rastući u prijateljstvo s Gospodinom, kroz njegovu riječ, Euharistiju, pripadnost crkvi, uz pomoć vaših svećenika moći ćete svima svjedočiti radost susreta s njime koji vas uvijek prati i zove vas živjeti u pouzdanju i nadi. Gospodin Isus nije učitelj koji zavarava svoje učenike. On jasno kaže da hod s njime zahtjeva zalaganje i osobnu žrtvu, ali se isplati. S tim mislima opraštamo se od vas, a budite s nama i sutra, bit ćemo ponovno u Sisku u 11 sati u crkvi Svetog Kvirina, ispred koje se događao današnji veličanstveni susret Hrvatske katoličke mladeži. Srećan pozdrav, s vama je bila vaša ekipa Hrvatske televizije. Pozdrav iz Siska.